Bila je to zapravo prilika da se iskoristi prisustvo svih učesnika Final Fora, te da se zajednički osmisle smjernice kako da se u budućnosti još bolje razvije regionalna saradnja na polju univerzitetskog sporta. Pronašli smo se i u istim idejama kako da razvijamo studentski, odnosno univerzitetski sport. Te ideje su se poklopile najviše u tom dijelu da na naš sistem takmičenja koji inače postoji u našim zemljama dodamo još jedno iskustvo za sve naše studente, sportiste, da zapravo sva naša takmičenja budu kvalifikaciona takmičenja za ono što slijedi, a to su regionalne lige. Marko Žunić istakao je važnost studentskog sporta kao temelja dijaloga, pomirenja i tolerancije, naročito ovog dijela Evrope, i najavio proširenje lige. Prvi korak koji ćemo raditi sljedeće godine idemo sa ženskom odbojkom. Mi smo se dali neki operativni datum 15.6. da vidimo s našim klubovima, sveučilištima i tako dalje, da vidimo kako možemo to napraviti, ali gotovo sa 99% mogu reći da sljedeće godine ide ženska odbojka, a u fazi, ako ne za sljedeću godinu, onda za onu kasnije je muški futsal zbog kvalitete i uopće, pa zapravo najviše zbog toga mislim da ako napravimo u regiji futsal sa Slovenijom, Hrvatskom, Srbijom, Bosnom, Hercegovinom i Crnom Gorom možemo imati stvarno kvalitetnu ligu. Ako negdje postoji duh olimpizma, onda je u akademskom sportu, istakao je ministar nauke, obrazovanja i sporta u vladi Hrvatske, Željko Jovanović. Sport je bio uvijek više od igre, ali sport uz obrazovanje i znanost sigurno može biti najjači most u našoj regiji. Ova prva regionalna liga pokazala je put kojim trebamo ići. Ja sam uvjeren da ćemo širenjem na neke druge sportove učiniti jedan iskorak koji će u potpunosti promijeniti sliku u akademskoj zajednici u našoj regiji, učiniti je privlačnom. Predsjednik Studentskog sportskog saveza Boris Sekulić kazao da će od sljedeće godine početi i organizacija seminara, konferencija, kao i da će se ojačati saradnja sa akademskom zajednicom i ostalim sektorima civilnog društva.